Lijep pozdrav svima i dobro nam došli u novi video. S obzirom da je dosta pratitelja našeg kanala izrazilo želju da snimimo videe o tome kako koristimo naše povrće i čuvamo ga za zimu, vrijeme je za još jedan recept. Ovaj put se radi o šarenoj salati koju ćemo spremiti na vrlo jednostavan način. Ovo je salata koju mi jako volimo i koristimo cijelu zimu, a pored toga jako je i zdrava, pogotovo kada se u nju stavlja domaće povrće. Razno povrće je dospjelo i vrijeme je da iskoristimo sve što imamo. Ukoliko ste slijedili naše savjete o uzgoju, vjerujem da i vi sada imate već dobru berbu. A mi ćemo prvo da u vrtu i plasteniku uberemo sve potrebno povrće, pa onda da krenemo sa izradom. Za izradu ove salate potrebni su nam paprika, paradajz, mrkva, kupus te luk. Svježe ubrano povrće je najbolje za ovakav način pripreme. A kada sami uzgojite plodove, sigurni ste da konzumirate kvalitetno povrće za koje naravno znate kako je uzgajano. Sljedeći korak je da temeljito operemo tegle kako bi izbjegli eventualno kvarenje gotove salate, te provjeriti da li su svi poklopci iskoristivi ukoliko koristite tegle od prije. Nakon toga ih stavljamo na sterilizaciju na 160 stepeni nekih 10 minuta, nakon čega ih ostavljamo da se ohlade prije nego stavljamo salatu. Svo povrće je potrebno temeljito oprati i ukloniti nečistoće, jer će samo zdravo povrće biti dugotrajno u našoj salati. Trule ili oštećene dijelove povrća potrebno je također ukloniti. Mrkvu je potrebno dobro očistiti sa četkicom, a za to je ovaj put zadužen naš mali pomoćnik. Za pasterizaciju naših tegli odlučili smo naložiti vatru vani kako bi izbjegli vrućinu, te ju pripremamo na vrijeme da se ona lijepo rasplamsa dok mi pripremamo povrće za salatu. Dosta vremena oduzima sama priprema, čišćenje i pranje povrća te rezanje, ali vjerujte, isplati se. Prvo ćemo da narežemo luk, prepolimo ga i režemo na tanke trake. Nećemo previše sitno kako bi se njegov okus i prisustvo u ovoj salati kvalitetno osjetilo. Ova salata se naravno prilagođava vašem ukusu, pa možete da ju radite onako kako vi želite. Sljedeće povrće koje koristimo je kupus. Potrebno ga je sitno narendati ili narezati kako bi se što lakše ukiselio. Meni je draže kada je jako sitan, tako da ću ja koristiti ovu spravicu koja se inače koristi za guljenje. Ova rebrasta je baš namjenska za rendanje kupusa. Krastavac koji koristimo nećemo guliti, ali vi možete i da ga ogulite ukoliko želite. Maknemo krajeve i sa istom ovom spravicom tanko ga narendamo u salatu. Dobro je da svo povrće bude otprilike iste debljine kako bi se ravnomjerno ukiselilo. S obzirom da je mrkva dosta tvrda, nju je potrebno jako tanko naribati ili narendati kako bi se i ona lakše ukiselila. Sljedeću dodajemo papriku, mi smo koristili žutu, ali vi možete koristiti i različite boje paprike ukoliko to želite. I nju ćemo također jako tanko narendati. Ukoliko ste ljubitelji ljutog, možete da dodate i ljute ili slatke feferonke. I zadnji, ali ne manje važan sastojak koji dodajemo u našu salatu jeste paradajz. Narezat ćemo ga na male kockice i dodati. S obzirom da je on dosta mekan, ne morate baš na sitno, možete malo veće komade.
A sada na red dolazi jedan meni jako zabavan trenutak kada ovo sve lijepo izmiješamo i dobijemo konačni proizvod. U ovom dijelu možete da koristite i neke 2 velike kašike, ali najlakše je to uraditi sa rukama i ravnomjerno sve izmiješati. Ovo je tako divna svježa salata i ovako ju možete pripremiti uz bilo koji obrok. Vjerujem da će vam se jako svidjeti i da ćete uživati jer je stvarno osvježavajuća. A nakon što smo se malo zabavili miješajući, vrijeme je da ovu salatu pakujemo u one tegle koje smo ohladili nakon sterilizacije. Tegle je potrebno jako dobro napuniti, znači slobodno pritisnite salatu kako bi što više stalo u jednu teglu. Naravno, ovaj dio oko grla tegle ostavite slobodan kako bi mogli dodati ostale sastojke i vodu. Kada smo potrošili svu pripremljenu salatu i stavili je u tegle, vrijeme je da dodajemo ostale sastojke. Ovo je osnovni recept koji ja koristim kada pripremam većinu zimnice. Prvo što dodajem jeste biber u zrnu, po nekoliko zrna, ovisno kako ga vi volite koristiti. Nakon toga vrijeme je da dodamo šećer. Koristimo 1 malu čajnu kašiku i po 1 kašiku stavljamo u svaku teglu. Nakon toga isto ponavljamo i sa soli. 1 mala čajna kašika soli u svaku teglu. I zadnje što dodajemo jeste 1 mala čajna kašika esencije od 80%. Ukoliko ne želite da koristite esenciju, možete da ju zamijenite sa 3 male čajne kašike običnog alkoholnog sirćeta 9%. Nakon toga dodajemo hladnu vodu. Potrebno je polako sipati kako bi se ovi svi sastojci lijepo izmiješali sa vodom i kako bi se voda rasporedila kroz svu ovu salatu. Dodajte dio pa pređite na drugu teglu, a poslije kada se voda slegne dodajte još malo kako bi popunili teglu skroz do vrha. Bitno je da voda prekriva svo povrće kako se ne bi pokvarilo u doticaju sa zrakom. Voda će lagano da popunjava sav prostor između povrća, pa će biti potrebno da nekoliko puta dodajete vodu dok ne napunite do vrha. Nakon toga sljedeći korak je da stavljamo poklopce i da ih dobro zategnemo kako bi naša zimnica bila sigurna i kako se ne bi pokvarila u doticaju sa zrakom. Tegle je potrebno dobro promućkati kako bi se svi sastojci lijepo i ravnomjerno izmiješali. A sada je vrijeme za pasterizaciju. U jedan lonac stavljamo krpu čistu na dno kako nam se tegle ne bi drmale i kako ne bi došlo do oštećenja. Tegle je potrebno prekriti također sa hladnom vodom sve do poklopaca. Nakon toga stavljamo lonac na vatru i čekamo da voda prokuha. Nakon što prokuha, ovo sve kuhamo samo 3 minute i sklanjamo sa vatre. Tegle je potrebno ostaviti da se hlade u ovoj vodi dok se potpuno ne ohlade. Ili ako to nije moguće, izvadite ih i dobro ih prekrite sa nekom toplom dekom. I sa ovim korakom naša salata je gotova. Izgleda stvarno predivno i jako je ukusna.
Bila bi šteta ne iskoristiti sve ovo zdravo povrće kako bi napravili ovako jednu divnu salatu u kojoj ćete moći uživati stvarno cijelu sezonu do novih plodova. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept jer je vrlo jednostavan, a salata je stvarno odlična. Pišite u komentarima kako vi pripremate zimnicu i da li vam se sviđa ovakav recept.